Evo, nakon ovog glazbenog okrepljenja i jedna duhovna poruka. Ideja da ovo podijelim s vama nastala je još možda prije nekakvih godinu i pol, kada smo Lili i ja pripremali ispit iz otkrivenja i slušala nas je Ester. I onda je slušala ovu temu i rekla je, pa zašto netko tako ne propovijeda, o tome ne propovijeda u crkvi. I evo, nakon godinu i pol, prilike da to podijelim s vama. U biti, prepričat ću vam samo to jedno poglavlje iz tog dijela gradiva. Naime, o čemu se radi? Naslov teme je tajna broja 666. Nemojte očekivati sad ništa strašno, jer kada čujete uopće mogućnost tumačenja vezana uz broj 666, očekujete nešto jako duboko i fascinantno. No, ovaj put je to vrlo jednostavno i jako, jako poučno. Naime, o čemu je riječ? U knjizi Otkrivenja, u 13. poglavlju, od 16. do 18. retka, nalazimo tih par stihova. Otkrivenje 13. Pročitat ćemo samo 18. koji kaže: u ovome je mudrost, u koga je uma, neka odgonetne broj zvijeri, broj je to jednog čovjeka, a broj mu je 666. Mnogi su kroz čitavu povijest željeli odgonetnuti i saznati, proniknuti tko se krije iza te brojke 666. I na početku kršćanske povijesti, kršćanske crkve, mnogi su sinonim za ovaj broj vidjeli u rimskom caru Neronu. Jer on, kako znate, bio je veliki progonitelj kršćana i čak je, priča se, smatra se, dao sam zapaliti grad Rim kako bi onda tu krivnju nametnuo kršćanima, i to mu je bila osnova za još veće i nove progone. Dakle, mnogi su sinonim za broj 666 vidjeli u kralju Neronu. Nakon njega mnogi su to vidjeli u rimskom caru Domicijanu, uostalom i sam prorok apostol Ivan u njegovo vrijeme bio je prognan i izgnan na Patmos. Kasnije, u doba reformacije, i Luther i Calvin su vrlo jasno i javno iznosili da je ta srednjovjekovna većinska crkva tadašnja ispunjenje broja 666. Neki su u Adolfu Hitleru vidjeli ispunjenje ovog broja, a mi bismo možda danas rekli da su to teroristi, paravojne snage, Al-Kaide ili nekoga drugoga. I ako ćete onako iskreno reći, svatko od njih na neki način ispunjava sve ove točke koje su opisane i u Danielu, u Otkrivenju, a i u Danielu, a odnose se na broj osobu, silu pod ovim brojem. No, da li stvarno baš svatko može biti ta sila, ili postoji nekako objektivno mjerilo tko u biti može biti ta sila pod brojem i kome se može pripisati broj 666. I onda neki teolozi su u latinskom nazivu rimskog pape, u tituli rimskog pape, pronašli jedno zgodno matematičko rješenje. Pa onda znate, kada se zbroje, numerički zbroje brojevi zapisani u imenu, latinskom imenu Vicarius Filii Dei, dobit ćete broj 666.
No, tu se sad javlja jedan problem. Postoji mnoge druge titule, kada ih se zbraja, nabraja, dobije se isto broj 666. Pitanje je, da li je Ivan bio matematičar? Naš Ivan je matematičar, ali Ivan iz Otkrivenja, da li je bio matematičar i da li je njegova namjera bila, odnosno Božje nadahnuće, da nas on uvodi u takvu nekakovu matematiku? Pretpostavljamo da baš i ne. No, moramo uzeti u obzir da knjiga Otkrivenja prvenstveno je napisana za ljude onog doba. To smo mi dobro razradili na našem seminaru Otkrivenja. Knjiga Otkrivenja je napisana da bude ohrabrenje Božjem narodu koji je tada bio strašno, strašno progonjen. Bog je želio njima poručiti da postoji oni koji vas progone, ali postoji Bog koji će vrlo brzo, uskoro doći i koji će vas od svega toga izbaviti. Iz toga moramo uzeti u obzir da je Otkrivenje, dakle, upućeno Ivanovom naraštaju. Ali moramo uzeti u obzir i još jednu komponentu, a to je da u to vrijeme nije bilo toliko Biblija štampanih i pisanih kao što je to danas, da su vrlo rijetki imali Bibliju. I možda je nama sad nepojmljivo, ali veliki broj ljudi, svi uglavnom recimo Židovi, u njihovom odgojnom sistemu postojalo je takav sustav da su oni redovno učili Toru koja je tada bila napisana i uz to psalme i proroke. Dakle, to je taj stari dio, stari zavjet, taj dio Biblije. Oni su to jednostavno učili na pamet. I nama je nepojmljivo da su mladi ljudi znali stari zavjet na pamet. Ali to je fakat, to je tako bilo. I zato kada se proučava knjiga Otkrivenja, odnosno knjiga Otkrivenja ljudima onog vremena bila je vrlo jasna, zato što u njoj gotovo svakih toliko aludira se na stari zavjet. I u njoj možete naći podsjetnik na starozavjetne tekstove. I mi se sada pitamo, kada su rani kršćani čitali Otkrivenje 13. poglavlje i kada su došli do broja 666, što je njima prvo palo na um? Vi možda znate. Rekli smo da su oni uvijek išli retrospektiva stari zavjet. Što mislite, što je njima palo na um kada su pročitali broj 666? Osim pastora, da li još netko zna gdje se u starom zavjetu spominje broj 666? Molim? Zanimljivo, ja se nikako nisam toga mogla sjetiti dok nisam i sama čula. Evo, Prva kraljevima 10.14. Ako ne vjerujete, možete provjeriti. Prva kraljevima 10.14. I kaže, zlato što je dolazilo Salamonu svake godine, bilo je teško 666 zlatnih talenata. Identično to nalazimo i u drugoj ljetopisa 9.13. Znači, zlato koje je dolazilo svake godine Salamonu bilo je 666 talenata, to vam je ukupno 23 tone zlata. To je bio godišnji proračun izraelskog naroda, odnosno to je dolazilo Salamonu na raspolaganje. Kakve to sad veze ima sa pojmom 666 iz Otkrivenja? Evo, pretpostavljam da djeca koja su danas bila na vjeronauku to će puno lakše povezati. Nakon opisa u ljetopisima i o kraljevima stupa cijela priča o tome kako je Salamun korak po korak odlazi od Boga. Mi znamo na početku kakva je bila povijest Salamuna, kako je dobio,
kako je tražio od Boga mudrost, a Bog mu je dao i mudrost, i bogatstvo, i znanje, i ugled, i mir, i sve to. No, to nije toliko dugo potrajalo. Što se dogodilo sa Salamunom? Dogodilo se upravo ono što se dogodilo na nebu sa Luciferom. Uzoholio se. I počeo je veličati sebe, doveo si je mnoge žene iz susjednih kraljevstava, počeo je gomilati bogatstvo, mada je u ponovljenom zakonu, u 5. Mojsijevoj, izričito Bog preko svog poslanika dao upute kakav treba biti vođa i kakav treba biti kralj. I posebno je naglašeno, možete si to potražiti u ponovljenom zakoniku 17. poglavlje, gdje točno kaže, gdje kralj ne smije imati puno žena, gdje ne smije gomilati bogatstvo. I upravo je Salamun prekršio te Božje zapovijesti i tako je išao korak po korak, uzdigao se iznad svoje braće i uzoholio se. I to ga je odvelo od Boga. Istina, Salamun je zaključio da sve što čovjek postiže sam, bez Boga ništavo je. Sve je isprazno ako čovjek ne zastane i ne da priznanje Bogu za sve ono što posjeduje, što je učinio i što ima. I zbog toga u Otkrivenju broj 666 predstavlja i simbolizira oholu i buntovnu silu koja smatra i vjeruje da sve može postići svojom vlastitom snagom. Ona ne samo da ne treba Boga, nego se ona i diže protiv Boga. Ona vodi rat protiv Božjeg naroda i želi ga nadvladati. Knjiga, 13. poglavlje u knjizi Otkrivenja ima svoju paralelu i u Danielovoj knjizi. Tamo je na isti način opisana jedna sila, takova sila koja je nazvana Babilonom. I sad, kad probamo usporediti silu koja predstavlja broj 666, je vrlo slična i Babilonskom kraljevstvu. Babilon je bio ohol i buntovan. On se podigao i protiv Boga i protiv Božjeg kraljestva. Tražio je od i Božjeg naroda i sveg naroda da mu se klanja kao božanstvu. A zanimljivo je, sad opet vratimo se malo na matematiku, da je babilonska matematika i njihov mjerni sustav se temelji na broju 6. A Babiloncima možemo biti zahvalni na cijelom sustavu vremena, na onih 60 minuta, 60 sekundi, jer su upravo oni to uspostavili. I onda povežimo onu činjenicu da je vrijeme novac i da se u biti sve vrti oko tog broja 6, 60 i tako. Vidimo i tu jednu sličnost između Babilona i ove sile. Kad pogledamo recimo Nabuhodonozorov lik koji je on napravio da bi sebe uzdigao kao Boga i zatražio klanjanje od svih ljudi, taj babilonski Nabuhodonozorov lik bio je 60 lakata visok, 6 lakata širok. I taj broj 6 označava njihovu religiju. No, možemo vidjeti tu sličnost i u 13. poglavlju, gdje govori o lažnom trojstvu. Broj 6 predstavlja u Bibliji jedno nesavršenstvo. I kaže sam stih, to je broj čovjeka, to je ljudski broj. I kad pogledamo, svaki od ovog lažnog trojstva predstavlja tu jednu
šesticu. U biti, taj broj 666 prema tome predstavlja apsolutno nesavršenstvo. No, što je sa nama? Nažalost, mi, Ivan je želio dati poruku i nama ovim tekstovima. Ako smo oholi i arogantni, možemo postati dio te sile. Koliko god da sam vjeran i mudar, i ja mogu pasti. I mene Sotona može zavesti. I ja mogu postati ohol i arogantan. I mogu postati Sotonin plijen i biti ubijen među Sotoninim sljedbenicima. Ivanova poruka je upozorenje za rane kršćane, ali i za nas danas. Tko god pokušava ići naprijed svojom silom, tko god zaboravi Bogu pripisati svoje uspjehe, tko god ne traži u Bogu nadahnuće i snagu za svaki svoj korak, spada u Sotonin tabor. Svi se nalazimo u istom taboru ako se oslanjamo na svoju vlastitu snagu. A sada razmislite o sebi. Zamišljam koliko puta sam ja svoje probleme pokušala riješiti vlastitom snagom. Koliko sam puta se pred svojim prijateljima pohvalila svojim vlastitim dostignućima. Koliko puta sam u svom umu razmišljala o svojoj veličini, svom uspjehu, svojim darovima koje mi je Bog dao, ali kao vlastitim darovima. Koliko puta sam razmišljala o tome kako sam velike stvari ja uspjela. Ma ne ja, možda moja djeca. Koliko puta sam bila ponosna na to nešto što sam napravila. I vrlo, vrlo je lako, ako priznajete, zaboraviti Boga i zapamtiti i imati na umu da sve što jesmo, sve što imamo, je došlo od njega i pripada njemu. Često Bog ne može djelovati u našu korist samo zato što smo mi previše aktivni u svojim aktivnostima i svojim djelima ne damo njemu da dođe do izražaja. Ovo je zanimljiva rečenica. Koliko puta Bog ne može djelovati u našu korist, jer jednostavno mi ga spriječavamo i mi želimo svojim snagama to nešto učiniti i mi smo aktivni u svojim tim aktivnostima i jednostavno njemu ne dajemo priliku da dođe do izražaja. Sotona bi želio i Sotona želi da mi taj broj 666 fokusiramo na nekoga drugoga i da upremno prstom tamo i kažemo, e, to su oni, to je ta sila. To je njegov cilj. Jer onda zaboravljamo sebe, onda okrećemo leđa faktički sebi i okrećemo se samo tamo i usmjeravamo prst u nekoga drugoga, a zaboravljamo da vrlo lako možemo postati Sotonin plijen i tako. Mislimo, aha, ako svetkujemo subotu, mi smo imuni na tu mogućnost da dobijemo taj žig zvjerin. Ali ne zaboravimo da taj broj predstavlja jednu arogantnost, oholost, zanemarivanje od Boga i odvojenost od Boga. Na kraju završne krize na ovom svijetu postojeće samo dvije grupe ljudi. Ili oni koji su na strani Boga, ili oni koji su na strani ove sile. Salomon se pred kraj svog života vratio Bogu. Shvatio je svoj pad i obratio se i zatražio pokajanje. Ali ne zaboravimo, možda mi nećemo imati vremena za to.
osvješćivanje i možda nećemo imati vremena zavratiti se Bogu. Jer završni događaj će se odvijati munjevitom brzinom da to nećemo ni zamjećivati. I evo još jedne zanimljive rečenice, važne. Jedina stvar koja nas u posljednje vrijeme može zaštititi jeste da već danas budemo svjesni svoje ovisnosti o Bogu. Da se već danas oslanjamo na njega i samo u njemu tražimo silu za svaki životni korak. To nas jedino može zaštititi, ovisnost o Bogu. Svakoga dana, svakoga jutra, ponovno predanje Bogu. Bože, ja bez tebe ne mogu, ja o tebi ovisim. Molim te, zaštiti me od ove oholosti, zaštiti me od sebičnosti i odvojenosti od tebe. Isus nam je u tome najveći primjer. Što nas u biti može spriječiti da budemo u Božjem kraljevstvu? Duh oholosti i buntovnosti. Ono što nam treba je duh poniznosti i službe drugima. Ono što smo i danas u biblijskoj pouci naglasili. Štovanje, klanjanje i služba. Poruka za nas danas jeste da se čuvamo duha oholosti kako ne bismo nesvjesno bili dijelom te sile i širili sotonski duh oko sebe. Širimo oko sebe duh poniznosti i službe za druge. Tako ćemo širiti Božje kraljevstvo i pomagati ljudima oko sebe da i oni uvide istinske vrijednosti i spremaju se s nama za Isusov ponovni dolazak. Neka nas Bog obilno blagoslovi i pomogne nam da u srcu gajimo tu poniznost, skromnost i spremnost za službu. I to ćemo jako brzo osjetiti, jedni među drugima, ali u ljudi oko nas. I tada ćemo postati dio tog Božjeg kraljevstva već danas na ovoj zemlji. Neka nas Bog zaštiti od ove nesvjesne službe sotoni i ovoj sili. To je moja molitva za sve vas. Amen.